Dobar vam dan i nakon kratke ljetne pauze dobro nam došli u još jedno izdanje Dječjeg kutića. Nalazimo se u vrtiću Gaza, a s ovim mališanima koji su oko mene popričat ćemo o tome kako su proveli ljetne praznike. Pa evo, krenimo redom. Reci mi, jesi li ti ovo ljeto bio negdje na moru ili si se kupao na korani? Kako izgledalo tvoje ljeto? Reci mi, jesi stigao u vrtić ovaj tjedan ili si išao i preko ljeta možda malo u vrtić? Preko ljeta. Išao si preko ljeta, ali sigurno si išao popodne na kupanje. Gdje si bio? Na korani. Jesi se zabavio tamo? Ko te vodio na koranu? Pričaj mi malo, s kim si išao? S mamom i s bakom. Još ćemo malo kasnije popričati o tome, a sad da vidimo šta je tvoja kolegica radila. Ti si se vratila ovaj tjedan u vrtić? Da. A kako si provela ljeto? Dobro. Gdje si sve bila? Na moru. A reci mi, gdje si bila na moru? Kako se zove to mjesto? Jesi zapamtila? Da. Negdje daleko, daleko, ha? Otok Ugljen. Otok Ugljen. Puno ste putovali do tamo. Jako ste se dugo vozili. S trajektom. A reci mi, kako ti je bilo voziti se na trajektu? Dobro. A što si radila sve na moru? Igrala se s mamom i s bratom u vodi. Bilo je zabavno, pretpostavljam. Da. A ti? Kako si ti provela praznike? Išla sam na more i kupala sam se. To more se zove Crkvenica. Jesi možda prvi put bila tamo ove godine? Da. I što si sve tamo vidjela? Vidjela sam... More, pretpostavljam, plaže, tako? I još sam vidjela da... Još sam vidjela... Jesi upoznala možda neke nove prijatelje na plaži? A reci mi, kako si se ti zapravo provela na moru? Što si sve radila? Kupala sam se, igrala sam se s mamom u vodi, ronila i još sam se dodavala s loptom. I što ti je bilo najljepše ovog ljeta? Se roniti. Kako to izgleda? Otkrivala si podvodni svijet, sa maskom si ronila. I što si sve vidjela ispod mora? Školjke, pjesak i... Ribice. Zvuči jako zabavno. A reci mi ti, jesi li ti negdje bio možda na moru ili si se kupao tu u Karlovcu, na Korani? Na Korani. Na Korani. Gdje, na Foginovom? Da. I što si zapamtio, što ti je tamo bilo najinteresantnije? Isto ronit. Jesi ti isto ronio s maskom? Ne, bez maskom. I što si vidio? Što ima u korani? Isto ribe. Što vidio. Dobro. Ko je tebe vodio najviše na koranu ovo ljeto? Mama i mamina sestra. A znaš li ti skakati možda u vodu? Mhm. Kako skačeš? Na noge ili na glavu? Na noge. Jesi skakao možda sa neke skakaonice? Sa trojke, petice? Nisam. To si još premali, jel? Za sada samo tamo sa one ploče. Da. Dobro. Hoćeš li nam ti reći kako si proveo ljeto? Dobro. Što to znači dobro? Gdje si bio? U Korani, u Njemačkom moru i u Rajnskom moru. Kako je to more? Njemačko. I što tamo ima, a što nema kod nas? Je li ima nešto različito, drugačije? Da. Što? Po Njemačkom moru sam vidio dio i po Njemačkom moru sam vidio raka jednoga. To je neki poseban rak, je li velik? Mali. Znači ti si isto ronio? Da. Bio sam na moru i skačem 1000 bomba. Kako ti skačeš bombu? Daj mi opiši. Zaletiš se i što onda? Zaletim se i onda skočim pa se okrenem pa napravim bombu. Isto eksplodira voda. Imaš još neki skok koji ti je super, onako, u kojem si dobar. Jel znaš skakat na glavu? Da. A sada mi reci, gdje si ti to skakao? Na moru. Gdje si bio? Kod tebe na moru. A gdje je to? U kojem gradu? U kojem mjestu? Ne znam. Jel negdje daleko ili blizu?
Daleko. A reci mi što tamo ima, pa ćemo možda po tome otkriti gdje si ti to točno bio. Vidio sam jednog velikog kraka i jednog malog. Bio sam na moru i vidio sam malog račića. Posvuda ima tih malih račića, znači. A znaš li ti gdje si bio na moru? U kojem gradu, u kojem mjestu? Što ima tamo na tom tvom moru osim račića i ribica? Jesi vidio neku možda... neku građevinu, neki trg zanimljiv? Ne, samo ja. Samo jedna. Samo plaža? Da. A s kim si bio na moru? S mamom i tatom. Jesi se lijepo proveo? I sa sekom. Bilo ti lijepo? Da. Dobro, a ti? Moja mama i tata su... Mi smo išli na more i onda su bili malo trkići i onda kad su došli Luka i Mateja, onda su nas je prsnovali, pa nas je opet na obalu. A ko su Luka i Mateja? To su ti prijatelji? Ne, bratići iz Tečića. Onda uvijek zajedno ljetujete. A gdje si bio? To more se zove Pirovac. A u Pirovcu? Tamo ima puno Karlovčana. Jesi sreo neke prijatelje možda? Da. Ja sam bila isto na moru s mamom i tatom, pa sam bila sama s bakom i dedom. Znači ti si cijelo ljeto praktički bila na moru. Da. A gdje? U Pirovcu. Isto u Pirovcu? Da. Kada ste se sreli? I onda je došao Ferdić, pa smo onda sa Ferdićevim prijateljima... To ti je to je prijatelj neki od tvojih roditelja? Da. I onda smo išli u vodu i ronili smo i plivali po velikim valovima. Sad mene zanima, Pirovac je dosta malo mjesto. Kako se vas dvoje niste sreli? Zanimljivo, ja da? Ja sam išla još dalje. A gdje? Negdje drugdje u Pirovac. Aha, a ti sigurno znaš plivati? Da. A ja bez sam... pomagala kao što su šlauf plivalice? Da. A jesi ti vidjela ove godine na moru one velike šlaufove s kakima su se cure jako slikale? One roze, jednoroge i to? Da. Je li bilo i u Pirovcu? Da. Jesi imala ti koji? Onako malo samo? Meni ne treba. Ne treba, pa da. To je za one koji ne znaju plivati. Još smo išli... negdje do novog sladoleda i onda mi je mama kupila slaši. Jako dobro. A reci mi, gdje si ti provela ljeto? Na moru. Gdje? U Sukošanu. A reci mi, što si tamo vidjela zanimljivog u Sukošanu? Rakovi su posvuda, znači. Znaš plivat ili si naučila možda ovo ljeto? Znam plivat. Jesi naučila nešto novo ovo ljeto? Možda skakati na glavu ili nešto tako? Skakati. Kako? Na glavu. Wow. Ja zna još neko skakati na glavu, dečki, ja. Ili znate vi to? Ja znam. Svi znate, ma super. Ja. Sada čujemo još vas tamo, vas nisam pitala. Dajte mi ispričajte malo, jeste sretni što ste se vratili u vrtić ili će vam faliti ljetne avanture na moru? Falit će mi. Falit će ti, ali dobro, ima nešto lijepo i u povratku u vrtić, ja mislim. Jesu ti nedostajali prijatelji preko ljeta? Da. Sad si sretan onda što ste ponovo svi zajedno. Dobro, reci mi, jesi ti ovo ljeto doživio nešto posebno, jesi vidio nešto novo, naučio nešto novo? Naučio sam plivati bez plivalica. Bravo, ja ti čestitam na tome i da čujemo još tvojeg kolegu. Reci mi ti, po čemu ćeš ti pamtiti ovo ljeto, što si radio? Zato što sam bio na moru sa mamom, tatom i se sličnom. I gdje ste bili? U Biogradu. Jesu tebi falili prijatelji iz vrtača? Ne. Nisu? Pa dobro, barem ti je malo drago što si se vratio, sigurno. Evo, klinci, ja vam se zahvaljujem što ste podijelili s nama svoje ljetne avanture. Do sljedećeg susreta. Možete pozdraviti mamu i tatu tamo u kameru, može? I naše gledatelje. Bok! Možete i reći malo glasnije onako. Bok! Bok!
Uoči početka nove pedagoške godine službeno je otvoren vrtić Rakovac. Novi vrtić primio je 155 djece u 8 odgojnih skupina, a vrpcu su zajedno prerezali gradonačelnik Damir Mandić i budući korisnici. Otvaranjem ovog vrtića Karlovac je dobio još jedan novi vrtićki objekt opremljen najmodernijom opremom i usklađen sa suvremenim pedagoškim standardima. Ovaj vrtić je koštao 15 milijuna kuna, ono što mislim da naši sugrađani moraju znati da je tih 15 milijuna kuna zaista novac iz proračuna bez kreditnih zaduženja. Znači, tu uvijek postoji ono pitanje, ali se moglo iz EU fondova i urbanim sredinama se ne mogu raditi vrtići iz EU fondova. Mi smo pokušavali preko fonda za energetsku učinkovitost nešto priskrbiti sa strane. U ruralnim dijelovima je moguće. Naravno da smo danas ponosni, ja se ovim putem zahvaljujem i ekipi bivše gradske uprave koja je zaista sve ovo realizirala. Ono što nama slijedi je promišljati dalje. Cilj nam je da zaista sva djeca u gradu Karlovcu imaju svoje mjesto u vrtiću. Pred godinu dana ovdje se još nalazio ruševni objekt starog vrtića Rakovac koji je bio građen od materijala koji sadržavao azbest i imao je kapacitet 80 djece sa 4 dnevna boravka. Novi vrtić je povećao kapacitete na 8 odgojnih skupina, 6 vrtićkih i 2 jasličke skupine, ukupno 155 djece. Vrtić je katni zato što smo htjeli racionalizirati prostor upravo da oslobodimo zelene površine i prostor za igru na otvorenom. Što se tiče same gradnje, ona je apsolutno poštivala sve norme pedagoškog standarda, znači malo je izašla i iznad standarda sa veličinom prostorija i prostorom za igru i komunikaciju. Vidio sam ovoga sami dio kako je to raslo i sve, ali unutarnji prostor je zbilja ovoga vrhunski, oduševljen sam s tim. Znači te nekakve praktične stvari koje su ovoga uvedene su zbilja predivne i čini mi se da će biti ugodno za rad djelatnicima i djeci pogotovo za boravak. A kako ti se sviđa novi vrtić? Je li lijepo, zabavno? Da. Imam 4 godine i jako mi se sviđa novi vrtić. Otvorenju su prisustvovali brojni uzvanici iz karlovačkog javnog života pa i državnog vrha. Baš sam ponosna i vesela sam. Evo, mi kao Karlovčani pratimo kako se ti naši vrtići obnavljaju i zaista ovo je već 4. prelijepa zgrada koja je zaista krasno opremljena i unutra i okoliš i mislim da će poslužiti još bolje svrsi koja je. Zaista sam i ponosna i zahvalna svima onima u gradu koji promišljaju na način da je sve ono što je ulaganje u ljudske resurse u stvari pravi put razvoja grada. Ministrica Nada Murganić osvrnula se i na potrebu prilagodbe radnog vremena vrtića radnom vremenu roditelja. Ono što se je uz prostor, uz opremu, uz uvjetan rad grupa uočilo, to je i bolji radno vrijeme, bolji raspored teta. Jasno da je to uvjetovano i brojem zaposlenih u vrtiću i mislim da će uz one mjere koje je u 2017. godini Vlada Republike Hrvatske dala na poticaj mladim obiteljima kroz dijelom nešto u poreznoj reformi, nešto kroz ove stambene kredite. Ono što smo zaista ponosni to je da od 1.7. su počele isplate povećanih rodiljnih i roditeljskih naknada. U 2018. godini zaista ćemo uz ostale mjere značajnije i znatno poraditi na povećanju broja zaposlenih kako bi se radno vrijeme vrtića uskladilo sa radnim vremenom roditelja. Mi smo sad trenutno u postupku anketiranja svih roditelja o potrebama. Premda su te ankete rađene i prije i nije tu bio neki veliki broj, ali ukoliko ministarstvo zaista krene s jednom takvom mjerom, grad Karlovac je spreman, da pače, mi ćemo obje ručke prihvatiti i sudjelovat ćemo u tome. I nama je cilj da svi oni roditelji koji poslijepodne rade ili imaju posao, imaju gdje ostaviti svoje dijete na sigurno. Novost koju donosi otvorenje vrtića Rakovac je premještanje sjedišta vrtića 4 rijeke Sturnja u ovaj objekt. Inače, grad Karlovac u posljednjih je 5 godina u izgradnju i obnovu vrtića uložio gotovo 50 milijuna kuna. Nakon Turnja, Švarče, Gaze i Rakovca, sada je na redu energetska obnova vrtića Dubovac te rekonstrukcija objekta Grabrik.
S prvim ponedjeljkom u rujnu počela je i nova školska godina. U klupe hrvatskih osnovnih i srednjih škola sjelo je oko 500.000 učenika, od toga je oko 40.000 prvašića. U Karlovcu je prvi puta u školske klupe sjelo 496 prvašića. Dobra je vijest da je u karlovačkim školama prvašića ove godine više nego lani, i to za cijeli jedan razred. Dobrodošlicu prvašićima došao je zaželiti gradonačelnik Karlovca Damir Mandić, koji je prisustvovao priredbi u osnovnoj školi Grabrik. Priredbu su za svoje nove školske kolege pripremili stariji učenici ove škole. Ove godine imamo povećanje broja učenika u prvim razredima u odnosu na prošlu godinu. Zadnjih 4-5 godina je bio ovaj jedan trend smanjenja, ali evo ove godine u odnosu na prošlu imamo 496, nekako ta magična brojka od 500. Od 500 učenika u prvim razredima je brojka koju bi ipak trebali nekako gledati, ali trebamo biti zadovoljni. Imamo u osnovnoj školi Dubovac, u osnovnoj školi Turanj, imamo povećanje broja učenika, tako da te dvije škole odskaču. U nekim školama ima smanjenje, ali sve ukupno je 30 učenika u prvim razredima više. Nakon više od 2 mjeseca odmora od nastave, učenja i svih školskih obaveza, školarce čeka nova školska godina, a pred prvašićima koji će upravo ovaj dan pamtiti kao prvi dan škole, svi će se ti zadaci naći po prvi puta u životu. Ono što bih ja volio da svi naši i roditelji i učenici u karlovačkim školama dobiju ono najbolje obrazovanje koje im je potrebno, koje mogu dobiti, i mislim da to trenutno, što se Karlovca tiče, jest tako. Ono što se meni nekako čini, pogotovo na ovim kad su prvi dani škole, nekako zaboravimo na ono najvažnije trenutno i najkvalitetnije u hrvatskim školama, to su učitelji i nastavnici. Mislim da mi u hrvatskim školama, pa i u karlovačkim, zaista imamo kvalitetne ljude koji se maksimalno posvećuju svom poslu, i kad danas govorimo o mnogim tim reformama, bilo da se radilo o kurikularnim, bilo da se radilo o informatičkim, mislim da možda malo i neopravdano zapostavljamo taj najvrijedniji resurs karlovačkih i hrvatskih škola, to su nastavnici. Njima treba isto tako odati jedno priznanje i dati podršku. Prvi je dan škole, kako se ti osjećaš danas? Osjećam se dobro, osjećam se ugodno, dobro, ne bojim se. Veselio si se, znači, školi? Da, to je to. Što te najviše veseli u ovome što te čeka idućih mjeseci? Pa, veselim se da ću naučiti nove stvari, upoznati nove prijatelje i svoju učiteljicu. Ideš sada u prvi razred? Da. Što za tebe znači ovaj današnji dan? Jesi uzbuđena? Da. Zašto? Veseliš se školi? Pa, veselim joj sam. I čemu se najviše veseliš? Pa, učenju. Kako se ti danas osjećaš na prvi dan škole? Dobro. Čemu se najviše veseliš? Učenju. Što se sve u školi radi? Uči. Što ćete učiti, jel znaš? Matematiku, glazbeni, imat ćemo tjelesni. Jesi li uzbuđena? Da. Zbog čega najviše? Zbog učenja ili zbog prijateljica, novih i prijatelja? Zbog prijatelja i učenja. Znaš možda već slova? Ne. A brojke? Brojke, da. Reci mi, što se sve uči u školi, znaš li ti? Ne baš. Kojim se predmetu najviše veseliš? Možda matematici ili crtanju, glazbenom pjevanju? Crtanju i matematici. Jako se dobro osjećam. Ne mogu da čekam da dođem u školu. Što te najviše veseli u početku nastave? Na početku nastave, kad ću učit. Znaš li ti što se sve u školi radi? Čitajući. Prvašići su za nove izazove spremni, a za osoblje osnovne škole Grabrik, ali i za djecu i roditelje, dobra je vijest i uređeni okoliš škole, na što se čekalo niz godina. Iz gradske uprave poručuju da je u sustav osnovnog obrazovanja na području Karlovca ove godine uloženo 15.000.000 kuna, a istim tempom planiraju nastaviti i sljedeće godine. Cilj je osigurati jednak standard opremljenosti ne samo škola u centru, već i područnih objekata. Bog djeco, evo nas u novoj sezoni Dječjeg kutića. U ovoj emisiji
pošto je počela nova školska godina. S nama je natjecateljski kadetski tim koji će vama pokazati vježbe koje mi radimo u našem klubu. Danas ćemo raditi malo brzinu i eksplozivnost, pa evo, odmah ćemo krenuti sa vježbama, a oni će vam pokazati što oni su u ovoj emisiji za vas pripremili. Ajde, stanite se. Prve. Prvo ćemo raditi osnovne vježbe na mjestu za postizanje brzine, a to je niski skip. Ajmo, pripremite se na trenerov znak, radite. Brzo, brzo, brzo. Znači, vrlo je bitno da vježbu izvodite što brže. Tako, sad se odmah malo odmore. Pa onda opet. Tako, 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 tako. Pa onda ćemo pokazati i visoki skip. Ajmo, visoki. Što brže, što brže, što brže. Znači, sa ovakvim sličnim vježbama razvijamo brzinu kod djece. Dobro. Ajde, sad ćemo malo, sad se vi povucite, vi ovdje tu. Sad ćemo ovoga malo to učiniti zanimljivim. Znači, sad radite niski skip na mjestu. Kad trener da drugi znak, idete oko čunje, vratite se nazad. Ide druga grupa. Ajmo. Ajmo. Na mjestu, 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 na mjestu. Idemo oko, brzo. Nazad. Sljedeći par. Sljedeća grupa. Ajmo. Pripremi. Radi, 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 brzo. I nazad, sljedeća grupa, ajmo još jednom. Možemo sad visoki skip. Stop. Tako. Stop. Samo radite, samo brzo, samo brzo. Potrebno je nakon svake vježbe da se dobro odmore, zato što je ovo vrlo visok intenzitet rada. Ajmo radimo isto niski skip, ali sve u niskom skipu prolazite. Cijelu vježbu. Ima, nisi ih sviđa, radi, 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 brzo, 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 brzo. Tako, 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 tako. Samo radi, samo radi nogama, radi, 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 imaš još, nazad, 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 brzo, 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 brzo. Dobro. Ajmo sljedeći. Ajmo, vi u visokom. Idemo visoki, ajmo visoki, ajmo visoki, ajmo visoki, ajmo visoki. I sad u visokom, brzo, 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 visoki. Pazi. Ajmo sljedeći. Evo, sad ćemo raditi jednu vježbu izmjenu nogu. Ajmo, mi to zovemo cutting. Ajmo. Staviti izmjenu noge. Idemo gore. Istrčati, istrčati, istrčati nazad. Ajmo sad ovdje za 180. Vratite se normalno nazad u sprint. Ne idete u natraške. Ajmo. Ovu vježbu isto možemo tako napraviti da raditi na, imamo čunj 1, čunj 2 i čunj 3. Na koji broj kažemo, do te crte idete. Ajmo, radite cutting. Ajmo na 2, hop, na 2 i nazad. Do čunja 2, 1, 2, 3, do tog čunja idete. Ajmo. Hop, imamo 3. Hop, okret i nazad. Tako, da. Ajmo. Idemo, idemo na 1. Hop. 2. Idemo. Dobro. Sad ćemo se stati isto tako u grupu. Sad ćemo isto ovako nešto slično napraviti. Stavit ćemo ove repiće preko kojih ćete morati preskočiti. Znači ovako, sad imate cutting ovdje, znači izmjena nogu. Idete oko čunja, hop, cijeli krug, vratite se nazad, preskočite i vratite se dolje. Ajmo, pripremi. Imamo, brzo, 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 gore, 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 gore. Preskočite, hop, i vratite nazad. Može, i dalje. A druga grupa. Hop. Hop. Tako. Samo brzo, samo brzo. Znači, sve vježbe koje radimo, radimo. Ne morate nazad, samo prema naprijed. Preskočimo i vratite se nazad. Ajmo. Hop.
Imaš jedan, završi. Evo, ovu ćemo vježbu isto napraviti. Ajmo, samo ćemo napraviti u parovima. Ajmo, jedan nek dođe ovdje. U parovima se stanite, ovdje dolje. I ovi koji su iza nek se stane na drugu stranu. Ajde, Gabi, dođi ovdje, ovdje u sredinu. Znači, vi se križate. Dobro. Vi se križate. Križate se vi. Znači, on radi ovdje vježbu, vi radite tamo vježbu i zarotirate se da se ne sudarite. Znači, ovo isto napravite. Kao da nema ovog sa druge strane. Može? Ajmo. Ovdje radite, cijelo vrijeme radite. Naprijed, nazad, dok trener ne da znak. Ajmo, pripremi. Hop, idemo. Brzo, oko. Hop, i brzo nazad. I svako jedno drugo. Dobro? I sad tad. I samo doći do vježbe. Ajmo, još jednom. Ajmo. Treba slušat. Idemo, hop, oko. Vrati nazad. I tako, na drugu. Idemo još jedan. Hop. Tako, samo brzo rade noge. Odlično. Dobro. Odite sad dolje. Ajde, mi ćemo pripremiti sljedeću. Poligon jedan mali. Dok se vi odmarate. Može. Ovako. Ovdje ćemo raditi. Znači, ovdje ćemo te raditi nutra van, sa strane. Ovdje radimo jednu nogu tapping. Druga noga tapping. Dva, jedna, dva, druga noga. I ovdje ćemo napraviti cutting. Jedan cutting, dva cutting. Pam, pam, pam. I ovoga. I onda ćete samo tamo istrčati. Do dolje. Može? Ajmo, vidimo, kreni. Ajmo, kreni sad. Hop, hop, samo brzo radi. Evo, pogledajte kako bi vrlo bitno da noge rade što brže. Četiri komade, idemo. Tapi, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 2. 1, 2, 2 noga. 1, 2, hop, idemo, cutting. 1, 2, 3, hop. Hop, i srči dolje. Tako da. Evo. Evo jedan mali poligon za razvoj brzine. I tako, ićemo još jednom. Vidite da se malo uspuhali. Ajde, pripremi. Nemoj odmah. Kada odradi ljestve. Odlično, ajmo. Idemo, bam. Znači, kad krenete, onda je full sprint do kraja. Do samog kraja. Što brže. Nemoj odmah. Tako. Bravo. Ajmo. Odlično. Ajmo, završi. Odlično. To je bilo to. Dođite do nas. Evo. Draga djeco, to je bilo sve u ovoj emisiji i do sljedeće emisije vidimo se i pozdrav svima. Bok!